Poštovani gospodine predsjedniče, poštovane kolegice i kolege, postoje ljudi svih vjera i nacija, svih ideoloških i političkih pripadnosti koji svoj položaj i svoje ovlasti koriste vođeni društvenom, javnom moralnošću i ličnom čestitošću u svemu što čine prema svakom na koga njihovo činjenje usmjereno, bili oni pravni savjetnici, pomoćnici ministra, zastupnici ili potpredsjednici vlade, oni ne zloupotrebljavaju svoj položaj i svoje ovlasti, oni svojim položajem i ovlastima služe onima koji su ih takvi položaj i ovlasti, zbog kojih su takvi položaji i ovlasti ustanovljeni, služe im bez obzira na njihovu vjeru ili naciju, ideološko ili političko uvjerenje, takvi ljudi se zovu Milošević, Boris Milošević. Postoje ljudi svih vjera i nacija, svih ideoloških i političkih pripadnosti koji svoj položaj i svoje ovlasti koriste vođeni društvenom i javnom difamacijom drugih ljudi i osobnim i političkim interesom u svemu što u svojem političkom djelovanju čine i prema svakom na koga njihovo činjenje je usmjereno, bili oni stranački glasnogovornici, zastupnici ili predsjednici antikorupcijskih vijeća. Oni svoje položaje i ovlasti ne upotrebljavaju za istinsku borbu protiv korupcije, već za tuđu difamaciju. Pa makar objekt te difamacije bili rođeni 90. zvali se Mihajlo, bavili se popravkom auta i živjeli u Vukovaru. Takvi ljudi se ne zovu Boris Milošević. Postoje ljudi u svim vremenima i svim prostorima, pa i ovim današnjem vremenu i prostoru zagovaraju ravnopravnost i zakonitost za one čiju ravnopravnost nitko ne brine i čija zakonita prava malo tko priznaje. Zagovaranje ravnopravnih uvjeta života sa strujom, vodom, putevima, OPG-ovima, obrtom, bez diskriminacije po etničkoj, vjerskoj ili političkoj osnovi onih koji te uvjete na nekom prostoru nemaju, kao što većina prostora kojima žive pripadnici nacionalnih manjina nemaju, uključujući i Srbe koji tamo žive. Tako se otklanja ne samo neravnopravnost i nezakonita diskriminacija, već jača mir i povjerenje među ljudima od kojih su mnogi ratni stradalnici. Ljudi to rade ovdje, koji to rade ovdje i sada zovu se Milošević, Boris Milošević. Postoje drugi ljudi u svim vremenima i svim prostorima, pa i ovdje i sada, koji tobože zagovaraju pravednost i zakonitost, a rade to tako da huškaju i potiču na mržnju. Huškanjem i mržnjom ne uništavaju samo ljude prema koje su oni upućeni, na koje su one usmjerene, nego se uništava i sama mogućnost pravednosti i zakonitosti. A poticanjem na mržnju lako se druge potiče na nasilje. Takvi ljudi se ne zovu Boris Milošević. Postoje ljudi, i uvijek će ih biti, koji grade društvo osjećaja za drugog, za njegovu brigu za sutrašnjicu, patnje u današnjici, stradanje u jučerašnjici, bila ta briga za preživljavanje u dvoru, patnja u Okučanima ili stradanje na Ovčari. Takvi ljudi bit će tamo gdje je briga velika, patnja teška, a stradanje jezivo. Takvi ljudi imaju osjećaj za drugog. Takvi ljudi zovu se Milošević, Boris Milošević. Postoje ljudi, i uvijek će ih biti, koji ne znaju za društvo osjećaja, koji nisu vođeni istinskim osjećajem za drugoga. Njihove brige za sutrašnjicu, patnje u današnjici i stradanje u jučerašnjici. Bila ta briga za preživljavanje u Donjem Lapcu, patnja u Voćinu ili stradanje u Varivodima ili Gruborima. Takvi ljudi neće biti tamo gdje je briga velika, patnja teška, a stradanje jezivo. Takvi ljudi nemaju osjećaja za drugoga. Takvi ljudi se zovu Grmoja, Nikola Grmoja ili doktor Mito.
dr. Mito Vrkljan. Hvala vam lijepo. Imamo dvije povrede Poslovnika. Prvi je na redu kolega Sačić, izvolite. Poštovani predsjedniče Sabora, svjedočili smo jednoj povredi Poslovnika, povredi ustavnih načela, opisan je u članku 238 stavak 1 alineja 6, a to je govor koji svojim ponašanjem odstupa od općih pravila ponašanja u Saboru. Naime, kolega Pupovac je ovdje glorificirao i stavio kao bastion poštenja čovjeka Borisa Miloševića koji je pod Hvala istragom vam, kolega Sačić. Morali ste ga opomenuti. Hvala, Hvala vam lijepo. Da sam opomenuo kolegu Pupovca, onda bi vjerojatno opomenuo i još svih ovih prethodnih 12 zastupnika i zastupnica, pa molim vas da ovdje se iznose stavovi, iznose se razmišljanja i to je to. Dobivate opomenu. Kolega Grmoja, izvolite. Povrijeđen je članak 238. Kolega Pupovac, ja imam osjećaja za svakog hrvatskog građanina, neovisno o njegovoj nacionalnosti ili stranačkim preferencijama. A vi imate osjećaja samo za susjede Dragane Jeckov koji ne ispunjavaju kriterije u Negoslavcima, za automehaničarske radnje Strpinske ceste u Vukovaru, za takvu Hrvatsku se hrvatski branitelji nisu Hvala borili, lijepa, u kojoj će poticaj dobivati Grmoja, članovi HDZ-a i SDSS-a i vaši bliski Grmoja, prijatelji i susjedi. Molim vas, držite se reda, recite to u 30 sekundi. Dobivate opomenu, ovo nije bila povreda Poslovnika. Kolegice Jeckov, izvolite. Poštovane kolegice i kolege, povrijeđen je članak 238. Kolega Grmoja, naravno neutemeljeno kao i uobičajeno proziva me, a s tim u vezi ja imam samo jednu jedinu poruku. Postoje oni koji bi hapsili Srbe jednako onako kao što su to radili 90. i 91. S tim što je vrlo često se događalo da posle toga se za njihovu sudbinu ne zna i nikad se nije doznalo. Hvala Bogu, u drugim slovremenima i u drugim okolnostima. Kolegice Jeckov, dobivate opomenu. Ovo nema nikakve veze sa ovim o čemu mi danas govorimo. Kolega Grmoja, izvolite opomenu. Odnosno, povrijeđen je članak 238. Ja nikoga ne bih hapsio, nego bi dopustio neovisnim tijelima da uhićuju korumpirane Srbe i puno više korumpiranih Hrvata. Znači puno više korumpiranih Hrvata iz HDZ-a i troje korumpiranih Srba iz SDSS-a. Kolega Grmoja, dobivate opomenu ponovo. Kolega Deur, izvolite, povreda. Hvala predsjedniče, povreda Poslovnika. Gospođa Jeckov, 238. Što se tiče 90. 91. gospođa Jeckov, zna se tko je napravio zločina s hrvatskim narodom, a iz vašeg mjesta ih je bilo puno. To je jedno. Danas u uređenoj hrvatskoj državi imamo jasne zakone koje će regulirati tko je se ogriješio njega. Hvala vam. Kolega Deur, ovo je bila isto tako replika, pa i vi dobivate opomenu. Kolegice Jeckov, ponovo ste tražili povredu Poslovnika. Članak 238. Uvaženi kolega Deur, nema kolektivne krivice, samo pojedinačna. Samo pojedinačna za koju svako treba da odgovara. Također, nije naodmet spomenuti istrage koje nikada nisu do kraja sprovedene, a tiču se upravo Vukovara. Kolegice Jeckov, dobivate ponovo opomenu, ovo je isto bila replika. Kolega Deur, molim vas, i vi ponovo isto tražite povredu. Hvala predsjedniče, povreda 238. Da, dobro ste Vukovar rekli, gdje je hrvatski narod doživio jedan od najvećih zločina, gdje je napravljen zločin i genocid i molim vas, bar imajte malo u Hrvatskom saboru poštovanja prema žrtvi i narodu koji je srpska agresija ubila, uništila i ponizila. Kolega Deur, i ovo je bila replika, tako da i vi dobivate drugu opomenu. Sada se javio kolega Glavašević, čini mi se. Izvolite. Poštovani predsjedniče Sabora, ja mislim da povrijeđen je članak 238. Ali treba reći da ako igdje trebamo poštivati sve žrtve, onda je to ovo mjesto. I negirati da je bilo u Vukovaru nedužnih Srba koji su ubijani je naprosto falsifikacija povijesti.
Isto kao što je, kao što bi bila falsifikacija reći da nije napravljen zločin u Vukovaru. Ajmo ne to raditi. Kolega Glavašević, dobivate i vi opomenu, isto tako nema nikakve veze sa raspravom koju smo vodili i uopće ne znam zašto se ovih zadnjih nekoliko povreda Poslovnika dogodilo jer su otišli u potpuno krivom smjeru i raspravu odveli negdje gdje nije trebala otići.